Krupa na Vrbasu udaljena je 25 km od Banja Luke. Smještena je na mjestu gdje Vrbas napušta kanjon i ulazi u Krupsko polje, gdje se ulijeva rijeka Krupa. Mjesto sa izuzetnim prirodnim i kulturnim vrijednostima, kao što su slapovi, mlinovi i izvori Krupe, Strikina pećina, manastir Sveti Ilija, crkva, Brvnara i srednjovjekovni grad Greben, a sve zajedno pogoduju razvoju izletničkog, ribolovnog i sportsko-rekreativnog turizma. U Krupi na Vrbasu su uređene pješačke staze koje povezuju znamenite turističke motive u ovom predivnom okruženju.
Šipovo je prekrasni krajiški grad koji se nalazi u zapadnom dijelu Bosne i Hercegovine. Leži na bisernim planinskim rijekama Plivi i Janju, kao i rječicama Sokočnici, Lubovici i Volorici. Ovaj gradić okružen je planinama Vitorog, Plazenica, Ravna Gora, Gorica, Lisina i Čardak. Šipovo je postalo nezaobilazni predstavnik sve popularnijeg seoskog turizma za avanturiste, istraživače, rekreativce i ljubitelje prirode. Ovo je pravo mjesto da iskusite nove i nezaboravne vožnje ovim prekrasnim krajem. Bilo da volite vožnju uz rijeke ili možda kroz šumovita brda i proplanke, ili da obiđete neko određeno selo ili kraj, sve je pripremljeno za vas. Preporučujemo vam obilježene i markirane staze, dužine oko 8 km, do 55 km različitih uspona i težina i uživajte u ovoj prekrasnoj prirodi. Vozite 3,7 km da vidite ponovo. Stanovnici Šipova ponosni su na svoje najpoznatije i najatraktivnije izletišće na rijeci Janji. Specifično po bujnom zeleninu, ali najviše po vodenim rukavcima, kaskadama i vodopadima. Svakako vam Šipovljani preporučuju da posjetite Janjske otoke i prašumu Janj, čija je površina 295 hektara, a udaljena je oko 30 km od Šipova. Ako vam je do kupanja, pored rijeke, očekuje vas i jezero Đol, popularno zbog tople i mirne vode koja obiluje ribom, pa je primamljivo i za ribolov.
Radio Savjan. Svaka čast. Svaka čast. Koja je to ljepota vidjeti sve ovo. Odmor za dušu, za srce, za sve moguće bolesti. Hvala vam. Bronhitis, astma, nervni sistem, srce i tako da. Sve liječite. Sve liječi. Svaka čast. Nema problema nikakvih. Pazi se, nemoj blizu. Vidite i ovdje stvari. Nije to priroda. Predivno. Lijepo je. Zaista je. Ima biti od svih stvari. Ne tako duboko. Pliva je rijeka u zapadnom dijelu Bosne i Hercegovine, lijeva pritoka Vrbasa, duga 33 km. Postoji od dva jaka vrela u podnožju planine Smiljevac na 483 metra iznad mora. A ušće joj je u Jajcu gdje gradi čuveni vodopad visok 22 metra. Balkana je kompleks od dva umjetna jezera koja se nalaze kod Mrkonjić grada uz cestu Jajce-Bihać. Smještena su u okviru istoimenog turističkog rekreativnog centra.
Balkanu čine dva jezera, veliko i malo, smještena su u dolini planine Lisina. Napajaju se iz planinskih potoka Cijepalo i Skakavac. Omeđene su pašnjacima te gustim šumama, a manji dio jezera uređen je kao kupalište, dok je veći bogat pastrnkom. Turistička infrastruktura sa restoranom i bungalovima namijenjena je ljetnoj i zimskoj rekreaciji, plivanje, sunčanje, ribolov ljeti, skijanje i planinarenje zimi daju Balkani obilježje jednog kompletnog turističko-rekreativnog centra.